Prije 4000 godina zemljom su hodali naši preci. Njihov život obavijen je velom tajni. Zakopan pod zemljom, skriven u suhozidima. Ruševine monumentalnih gradina čuvaju priče mistične prošlosti. Prošlosti koja je bila kolijevka društva, početak života koji mi danas poznajemo. Iz prapovijesti vas prizivaju glasovi da priđete bliže, da pogledate bolje i uronite. Na samim vrhovima Istre, Krasa i Kvarnera čeka vas izgubljeni svijet Gradina. Koračajte putevima kojima su kročili tisućama godina. Doživite moć prirode koja njeguje živote od početka vremena. Isprobajte okuse koji su preživjeli tisućljeća. Upoznajte zemlju Gradina, Kaštelira.